Pozdravljam isto tako naše veleposlanike, pozdravljam predsjednika Hrvatske gospodarske komore i predsjednika Kanadsko-Hrvatske poslovne mreže i sve vas koji ste danas ovdje s nama. Meni je iznimna čast da mogu biti domaćin predsjedniku Reaganu i na taj način nastaviti jedan vrlo uspješan dijalog koji smo započeli prilikom mojeg posjeta Kanadi 2017. godine, u listopadu 2017. godine, kada sam zaista bio toplo primljen i imao čitav niz sastanaka sa visokim kanadskim dužnosnicima, od glavne guvernerke Kanade, preko oba predsjednika zastupničkog doma i senata, velikog broja ministara, razgovarao sam i s ministrima koji pokrivaju područje gospodarstva, malog poduzetništva, inovacija, međunarodnih odnosa. Posjetili smo isto tako i regiju Ontario, gdje smo razgovarali sa guvernerkom. Dakle, dobili smo jedan vrlo dobar uvid u političku, gospodarsku i društvenu situaciju u Kanadi. Isto tako, vrlo sam sretan i zadovoljan da je i gospodin predsjednik ovdje imao jedan vrlo kvalitetan posjet, sadržajan posjet, sreo se i sa predsjednicom, s premijerom, sa nekoliko ministara, a ovo je na neki način točka tog posjeta gdje na konkretan način pokazujemo kako politika može pozitivno utjecati i na gospodarske odnose dviju država. Hrvatska je, kao što ste već čuli, bila treća po redu država koja je ratificirala CETA-u, treća država članica Europske unije, i ta brza reakcija omogućila je da već 2018. godine vidimo brojke koje se tiču robne razmjene pa i hrvatskog izvoza koje su zaista iznimno dobre. Dakle, naš izvoz porastao je preko 100%, a robna razmjena porasla je gotovo 170%. I velike su zasluge za takve brojke upravo to što je potpisan sporazum i što je tako brzo ratificiran u Hrvatskom saboru. Janukovic, Your Excellencies, distinguished guests, dami i gospodo, dobar dan. Thank you so much for taking the time to be here today. Merci de votre présence ici aujourd'hui. Let me begin by noting that Canada values greatly its close, friendly, and important relations with the European Union, which collectively is a strong supporter of democracy, human rights, multilateralism, and a rules-based international trade system. Canada has sizable commercial relations with EU countries. In 2017, the EU was Canada's second largest trade partner with respect to both merchandise and services. As well, in that year, the European Union ranked second as a destination for Canadian direct investment abroad and as a source of foreign direct investment in Canada. Within the EU, Croatia is an important trade and investment partner for my country. Sporazumom, dakle, CETA, kao što znamo, ukinute su carine za najznačajnije hrvatske izvozne proizvode kojim prednjače farmaceutska industrija, dakle lijekovi, električni pogonski strojevi, aluminij, namještaj, tekstil, kao jedni od najvažnijih. Također i za naše najvažnije vrlo kvalitetne prehrambene proizvode. Dame i gospodo, predstavnici medija, velika mi je čast i zadovoljstvo biti ovdje ispred predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj. S obzirom da je Europska komisija imala mandat vijeća, odnosno zemalja članica, i obavila pregovore koji su doveli konačnici do prije nešto više od godinu dana do sveobuhvatnog gospodarskog trgovinskog sporazuma, koga češće nazivamo CETA. Taj sporazum je nova prilika za izvoz u Kanadu svim europskim poduzećima, pa tako naravno i hrvatskim, i to posebno onim malima. Ključna prednost je golema ušteda za poduzetnike u iznosu od više od 600 milijuna eura carinskih troškova i u stvari ukidanje tarifnih stavki za preko 98% proizvoda. Osim toga, CETA je europskim poduzećima omogućila do sad najbolji pristup ponuđenom poduzećima izvan Kanade, sudjelovanju na kanadskoj javnoj nabavi, natjecanju na federalnoj razini, isto tako na razini provincija kao i općina. Po mnogo čemu CETA je jedan od najnaprednijih trgovinskih sporazuma, sadržava neke najstrože obveze ikad uključene u trgovinske sporazume za promicanje radnog prava,
zaštite okoliša i održivog razvoja. Prema riječima predsjednika Europske komisije Junckera, taj sporazum sažima ono što želimo da bude naša trgovinska politika. Instrument za rast u korist europskih poduzeća i građana, ali i alat za promicanje europskih vrijednosti, svladavanja globalizacije i oblikovanja globalnih pravila trgovine. Uvedene su mnoge novine, među njima je i ona koja se odnosi na sustav sudova za ulaganje. Osim što su ukinute gotovo sve carine, sporazumom je ostvaren doprinos poboljšanju poslovne klime između Kanade i EU, te osiguranja željene pravne sigurnosti za EU poduzeća koja sudjeluju u izvozu. Iako je prerano za donositi možda definitivne zaključke, ali prvi trgovinski rezultati pokazuju da smo na pravom putu. Prema nama dostupnim statističkim podacima, zemlje članice Europske unije povećale su izvoz za 9% u Kanadu, a raduje vijest da je Hrvatska to znatno i premašila, o tome će reći nešto, vjerujem, gospodin Burilović više.